Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Domovinski pokret pozvao je sve Hrvate u Bosni i Hercegovini i one iz Hrvatske koji imaju dvojno državljanstvo da izađu na nedjeljne izbore u BiH i podrže kandidatkinju Borjano Krišto i Hrvatski narodni sabor. To je, kažu, jedini način da hrvatski narod opstane u Bosni i Hercegovini. Tvrde i kako je za propadanje hrvatskog naroda u BiH, ali i za demografsku katastrofu u Hrvatskoj, najodgovornija aktualna vlada na čelu s premijerom Plenkovićem. Što je mjerilo uspjeha politike, što je mjerilo uspjeha Andreja Plenkovića, ako to nisu ljudi? Oni će lijepo pričati kako to uvijek rade, imati plaćene novinare koji će pričati kako su najljepši i najpametniji, međutim, držite se, ja vas sve molim, samo jedne misli. Mi nestajemo, mi propadamo. I ako ljudi nisu mjerilo stvari, onda ne znam što je i grozim se te politike. Što bi Domovinski pokret drugačije napravio? Digli bi proizvodnju, oživjeli sela, tu proizvodnju prvo plasirali, jer za razliku od drugih imamo tu blagodat i mogućnost prema turizmu i prema moru. Međutim, mi danas u Hrvatskoj to ne možemo, jer su naša sela mrtva, naših ljudi nema, i mi ne proizvodimo dovoljno gotovo ničega. To je jedini put koji Hrvatsku može izvući, jedini put za koji se mi u Domovinskom pokretu zalažemo i jedina istina da sa vladom gospodina Andreja Plenkovića, umjesto da niču tvornice i pogoni po Hrvatskoj, nažalost, kao gljive poslije kiše, niču korupcijske afere i pljačka. Iako hedonizam živi na istoku cijele godine, danas i sutra zasjat će u punom sjaju. Već četvrtu godinu za redom na jednom mjestu posjetiteljima će se ponuditi ono najbolje iz Slavonije i Baranje na još jednom hedonist festivalu koji je ove godine obučen u kraljevsko ruho. Prvog dana festivala od ranih jutarnjih sati na Osječkoj tržnici mogli su se kušati domaći specijaliteti, a program se nastavio u Sakuntala parku gdje su posjetitelji mogli uživati u glazbenoj poslastici Klasika u parku, koje je priredilo Hrvatsko narodno kazalište iz Osijeka. Hedonist festival dio je cjelogodišnje platforme turističke zajednice Osječko-baranjske županije koja se zove Hedonist Croatia Visit Slavonije i Baranja, koja komunicira istok Hrvatske kao, da tako kažemo, novu turističku destinaciju i nekakav je vrhunac svega onog što destinacija nudi. Organizira se u vrijeme kada bilježimo i najveći broj posjetitelja, znači u listopadu brojke kažu da smo stigli 2019. godinu koja je bila rekordna, a vidjet ćemo što će biti do kraja godine, vjerujemo da ćemo i prešišati. Osječka gradska četvrt Tvrđana, blagdan Svetog Mihovila, slavi svoj dan. Proslava traje od prekjučer raznim događanjima, a jučer na dan gradske četvrti nastupilo je i Hrvatsko pjevačko društvo Lipa, koje se ovoga vikenda vratilo iz Poreča s državnog natjecanja na kojemu su osvojili zlatnu plaketu. Prilika je ovo bila i za podsjetiti se na najvažnija ulaganja. Mi smo ove godine završili Istarsku ulicu koji je jedan veliki projekat uz pomoć normalnog grada, dobru volju i sadašnjeg i prošlog gradonačelnika smo uspjeli smo srediti taj dio gradske četvrti Istarsku ulicu. To je negdje oko 2 miliona je bilo. Poslije toga smo još napravili asfaltiranje, obnovu asfalta na Vijencu Jana Meštrovića, to je od broja 39 do kraja, do spoja do Vukovarske, to je isto novih oko 400 tisuća, isto nam je grad pomogao sa 200 tisuća i mi smo 200 tisuća. Od 273 uzorka testirane na koronavirus u Osječko-baranjskoj županiji novih je pozitivnih nalaza u protekla 24 sata bilo 86. U bolnici su na liječenju 24 pacijenta kojima je dijagnosticiran koronavirus, a jedna starija osoba s tom je dijagnozom i preminula. U samoizolaciji su 23 osobe, izvijestio je stožer civilne zaštite Osječko-baranjske županije. Sport. Nakon dvotjedne prvenstvene stanke zbog nastupa reprezentacije u Ligi nacija, ovoga vikenda nastavlja se prvenstvo Supersport HNL-a. Osijek je u subotu u 11. kolu domaćin sastavu Lokomotive u Gradskom vrtu,
a bijelo-plavi očekuju nastavak uspješnog niza i treću uzastopnu pobjedu pod vodstvom trenera Renea Pomsa. U momčad se vraćaju neki do sada ozlijeđeni igrači, dok će zbog tri žuta kartona nedostajati Ramon Mjerez i Daniel Lončar. Utakmica Osijek Lokomotiva igra se u subotu od 17 sati. I na kraju vrijeme. Sutra će biti djelomično sunčano, a uz povremeno više oblaka moguća je i prolazna kiša ili poslijepodnevni pljusak. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni i južni. Jutarnja temperatura između 12 i 15, a najviša dnevno od 22 do 25 stupnjeva. U nedjelju će biti djelomično ili pretežno sunčano, ujutro ponegdje s maglom, vjetar slab zapadnih i sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura između 9 i 13, a najviša dnevno od 21 do 23 stupnja. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.